Sela oko Bosanskog Petrovca danas su pusta. Mladi se u potrazi za boljim životom iseljavaju, a na imanjima ostaju uglavnom stari i nemoćni. Ipak priča Bože Latinovića iz sela Kapljuh dokazuje da nada i vjera u bolje sutra i dalje postoje. Ovaj 29-godišnjak sa suprugom i četvoro djece odlučio je da ostane i opstane na vjekovnom ognjištu. Žive od poljoprivrede. Imaju stado od 700 ovaca i posao im dobro ide. Kažu da se uz veliki trud i rad sve može. Priču je zabilježio Boris Andžić. Po završetku srednje škole počeo se raditi na jednoj obližnoj pilani. Nakon nekog vremena shvatio sam da to nije ono s čim se želim baviti u životu. Razmišljajući, javila mi se želja da se oprobam u stočarstvu, odnosno ovčarstvu. Riješio sam da iskoristim prirodna prostranstva koje nam pruža ovaj kraj, pa tako da sam prije 10 godina uz kreditno zaduženje kupio prvih 400 ovaca, tako da sad evo nakon 10 godina imam broj oko 700 ukupno ovaca i janjaca. Životna priča Bože Latinovića iz Petrovačkog Kapljuha nije ništa lakša niti drugačija od priča ostalih ljudi sa ovog kraja. U ratnoj stihiji 95. s porodicom je kao jednogodišnja beba napustio Bosanski Petrovac. Rata se ne sjeća. Čak i prve poslijeratne izbjegličke godine provedene u Derventi su mu, kaže, maglovite. Njegova sjećanja ipak postaju živa onog momenta kada se kao šestogodišnji dječak s porodicom vratio na vjekovno ognjište u Kapljuh. Svoje ognjište vratili smo se 2000. godine. Kada smo se vratili, kuća je bila devastirana. Prve dvije godine živjeli smo u nekom improvizovanom smještaju, nakon toga je kuća obnovljena. Ja se prve dane i mjesece, godine izbjeglištva ne pamtim, bio sam malen, ali pamtim povratak. A povratak je bio težak, turoban. S roditeljima, sestrom i bratom došao je na Zgarište. Bez igdje ičega počeli su od nule i imali cilj da vrate život na svoje ognjište, ali i u Kapljuh. Godinama su gledali kako njihove komšije, rijetki kapljušani koji su odlučili da se vrate, zbog nemaštine i nedostatka opcija ponovo napuštaju rodno mjesto i odlaze u potrazi za boljim životom. Tih prvih povratničkih godina nekako je bilo selo, da kažem, živo. Bilo je više naroda, djece. Svaki dan se mogli čuti vika, galama, dječja graja. A evo, nakon 23 godine to i nije baš slučaj. Gledali su Latinovići kako Kapljuh kroz godine postaje pusto selo. Međutim, nisu se predali. Božo, iako mlad čovjek, rano je odlučio da po svaku cijenu sačuva svoje ognjište od gašenja. Sa 22 godine se oženio i sa suprugom dobio četvoro djece, tri sina i kćerkicu. Nije se pomirio sa životarenjem. Odlučio je da s porodicom, koja se iz godine u godinu širila, živi u Kapljuhu, i to punim plućima. Pronašao se u ovčarstvu. Odluka nije bila laka, ali se itekako isplatila. Nakon 10 godina vrijednog rada, truda, ali i žrtve i odricanja, postao je jedan od najvećih poljoprivrednih proizvođača u ovom kraju. I ne namjerava tu da se zaustavi. Prve godine kada sam kupio ovce, bilo tu i svašta, i odricanja dosta, i napora, truda i rada. Gradio sam štalu koja ima 500 kvadrata, kupovao mehanizaciju. Sad sam malo bolje, da kažem, stao na noge, pa planiram proširenje stada. Međutim, Božo bi teško uspio da postigne sve ovo bez bezgranične podrške porodice, naročito supruge Kristine. Iako su joj roditelji porijeklom iz Bosanskog Petrovca, rođena je i odrasla u Banja Luci. S Božom se upoznala slučajno. Kaže, ljubav se rodila brzo i bez razmišljanja je pristala da se preseli kod njega u Kapljuh. Nikada se, kaže, nije pokojala zbog te odluke, jer ovdje ima sve što joj treba. Četvoro djece, brižnog muža i srećan dom. Osim toga, život na selu, ističe Kristina, nosi mnoge pogodnosti. Opušteno je i lakše, u smislu da su djeca imaju više slobode. Vani su kad god hoće, ulaze, nisu ograničeni. Priroda,
zdrava ishrana, jel? I tako. Moj jedini posao su djeca, u stvari. Tako, a sad pomognem ponekad, ono, ako baš zapne negdje, ali uglavnom ja sam oko djece i ono nešto po kući. Što se tiče ovih ostalih poslova, ja baš zato i ono, nemam ni vremena, jel? Djeca su malena. Briga o četvoro djece velika je obaveza, ali je zadovoljstvo još veće, kaže Kristina. Mališanima ne nedostaje ništa, ovdje imaju sve. Dovoljno ih je da dan isplaniraju baš onako kako im odgovara. Gari, doko! Doko! Igari, igari! Briga o stadu ipak je najveći i najteži zadatak, kojem je Božo posvećen gotovo čitav dan. Pomažu mu 4 ovčarska psa Pulina, koje je sam specijalno obučio da kretanje stada kontrolišu bez problema. Za sve ostalo tu su roditelji, ali i brat. Ovca zahtijeva dosta posvećenosti, stalno treba uzanj biti, neko da čuva. Najveći problem, nije ni problem, već najviše zahtjevno je koševina. Pogotovo sad ova godina je kišna, takva kakva jeste, pa valjda ćemo uspjeti i to prevazići. Imaš podršku porodice uglavnom, svi ste? Podršku porodice imam, oca i majke, ja kosim ljeto, oni čuvaju i tako u sezonski, a ovi ostali mjeseci ja sam stalno uz njih. Uglavnom posla ima od rane zore do kasno navečer? Pa tako je, rano uzoru. Se ustaje i kasno se ulazi, ali meni nije teško, nešto kad se voli i kad se radi se ubavlju, nije teško. Zbog toga i ne čudi što je Božo sa svojih 10 prstiju, iako veoma mlad, obezbijedio sigurnu budućnost. Više ne zavisi od bilo koga, sam i svoj gazda. Trud mu se isplatio i zadovoljen životom koji je s porodicom zasnovao na vjekovnom ognjištu, na selu. Na selu se može živjeti, mislim da je pogotovo u današnje vrijeme u selu vidim neku budućnost, neku sigurnost, da tako kažem. Ti recimo, sve ovo što proizvedeš, ove jagnjade i tako dalje, ti uglavnom za sve imate kupce? Za sve imaju kupce. Za jagnjad, za kurbane, za sve. I uglavnom, kad je sezona, znači sve se rasproda? Sve se rasproda, da ima još toliko, rasprodali smo se. Božo s porodicom već razmišlja i o narednim ulaganjima, proširenjima proizvodnje. Posebno zadovoljstvo predstavlja mu činjenica da je to što danas ima napravio sopstvenim rukama, radom, trudom i željom. Bez ičije pomoći. I ono što je još bitnije, ni od koga ništa ne traži. Zadovoljan je, kaže, i podsticajima koje dobije od federalne vlade. Međutim, od problema se ne može pobjeći. Problem predstavlja putna infrastruktura. Put koji prolazi kroz selo je veoma u lošem stanju, pa samim tim sprečava nas i da normalno funkcionišemo. Apelovao bi ovim putem na opštinske organe opštine Bosanski Petrovac da se malo više pozabave s tim problemom i da malo više posvete pažnju selima, poljoprivrednim proizvođačima i poljoprivredi. Ove Božine riječi svakako bi trebalo da čuju oni u čijoj nadležnosti je rješavanje ovog problema, jer njihova dužnost je da ne samo Boži, već i drugim povratnicima obezbijede bolje uslove. A ovaj čovjek je zasigurno rijedak pozitivan primjer u bezgraničnom sivilu koje se nadvilo nad povratničkim selima u ovoj opštini. Božo Latinović je zapravo heroj koji je pokazao da se sa dovoljno želje, volje i posvećenosti može uspjeti. Krenuo je od nule i slijedio svoje snove. Kad su drugi odustajali, on je radio još više. Želio je da obnovi i sačuva vjekovno ognjište na koje se vratio nakon izgnanstva i uspio je u tome. Zahvaljujući njemu, život u Kapljuhu nije ugašen. Iz rodnog kraja neće niti želi, jer je sebi i svojoj porodici obezbijedio sve što im treba. On je primjer da uz dovoljnu žrtvu svaki cilj dostižan. Božo je ponosan na sve što je do sada postigao, mada je, kaže, najveći zadatak tek pred njim. Ja imam 4 djece, 3 dječaka i djevojčicu. Najstariji dječak ima 7 godina, djevojčica ima 5 mjeseci. I kako kaže Ljubivoje Rašumović, nije bogat koji ima volove, već kćeri i sinove. Pa ja ću nastojeći da ih izvedem na pravi put, da odrastu prave, dobre, poštene i vrijedne ljude.